Dobro veče. Nakon kišne fronte koja se tokom srede premjestila dalje na istok, sa zapada kontinenta sve izraženije utječe ogranak prostrane anticiklone. A slojevi zraka na vertikalnim profilima postepeno će se isušivati, što će usloviti postepeno razvedravanje najprije u Krajini i Hercegovini, a u drugom dijelu dana i u većem dijelu naše zemlje. Prije podne stoga u Krajini i Hercegovini sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, a u ostatku Bosne umjereno od sjevera pa prema centralnim istočnim područjima Bosne pretežno oblačno vrijeme, s tim da u centralnim istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne još ujutro može biti vrlo malo kiše. Jutarnja temperatura zraka od 5 do 9 na jugu naše zemlje do 13 stepeni Celzijusa. Poslije podne postepeno razvedravanje oblačnost će se ipak najduže zadržati u planinskom pojasu centralne i istočne Bosne, gdje će razvedravanje doći tek u večernjim satima. Vjetar umjeren na jugu naše zemlje na udare i jak sjevernog smjera, dakle dan u Hercegovini će obilježiti poprilično jaka bura. Najviša dnevna temperatura, nešto je viša u odnosu na protekli dan, i kretaće se od 13 do 18, a na jugu naše zemlje gdje bude i najviše sunčanog vremena i do 22 stepene Celzijusa. Zahvaljujući okretu strujanja sa južnih na sjeverna i opšta biometeorološka situacija će se popraviti, tako da će mnogi koji su patili proteklih dana od mnogih poteškoća uzrokovane pojačanim južnim strujanjem će osjetiti olakšanje. Pred nama je nekoliko suhih dana, a postepeno će biti i ponovo sve toplije. Za vikend pravo lijepo jesenje vrijeme. Ugodan ostatak večeri.